Vlada tvrde da oni za to nemaju zakonsku osnovu. Imaju li, nemaju li, jesu li trebali? Zanimljivo pitanje. Biću za njih odgovor, da se našalim. SDP prije 6 godina, dakle, ukazao na problematičnost donošenja zakona, dakle, koje regulira izbor državnog odvjetnika, jer u tom zakonu, to je točno, stvarno nije potrebna sigurnosna provjera. Dakle, vi možete uzeti s ceste kako hoćete, bez sigurnosne provjere i postaviti ga za glavnog državnog odvjetnika. Isto tako, znate da on završetkom mandata odmah postaje zamjenik glavnog državnog odvjetnika, tako da imate jedan zatvoreni krug kastve koja zapravo odlučuje sama o sebi. Znači, to smo ukazili prije 6 godina. Sad, ajmo se vratiti na ljudsku stranu. Da li je to vama normalno? Meni nije. Znači, da premijer, kojeg ja zovem od jučer gospod Narcis, dakle, više nije Luj 14, nego je gospod Narcis, ne uzima ono što može, a to je neki ono, da tako kažemo, alat, da provjeri brate mili koga bira. Znači ajmo da jednostavnim rječnikom objasnimo ponovno, što je zapravo sigurnosna provjera. Znači, to služi tebi, gospod Narcis, to služi tebi, znači, da procijeniš da li određena osoba može ili ne može obavljati koju funkciju. To je ti analitički alat. Dakle, nemoj to stavljati na nekakav ono pijadestal, nemoj sigurnosnih provjera raditi, nemam pojma, Potamkinova sela, recimo. Dakle, ne. Dakle, to tebi služi kao ministru, kao premijeru, kao predsjedniku Vrhovnog suda. Znači, tebi to služi da procijeniš da li određena osoba može ili ne može obnavljati i obnašati neku dužnost. Znači, opet je odluka na tebi. Da se više ne šalim s tim. Jer mi svakakve gluposti padaju na pamet. Dakle, ti možeš zapravo izabrati koga hoćeš. Jer ti odlučiš o sigurnosnoj provjeri. Razumijete? Znači, tebi služi kao alat to. Ali, ovo više nema smisla nikakvog. Dakle, svi znamo zašto on je zabrao gospodina, zapravo nije gospodina, zašto je zabrao Turudića i to je to. To je sve jasno. Zašto? Da sakrije tragove. Da sakrije tragove. Čega? Svega. Dobro, ovaj razgovor postaje čudan, pa ću... Ne postaje čudan, razgovaramo, ne, uopće ne postaje čudan. Razgovor postaje zapravo zanimljiv, ovako, ne čudan, recite. Sami ste rekli da ste upozoravali da zakon zapravo manjkav, rekla bi, jer ne propisuje provjeru za glavnog državnog odvjetnika. Da ne propisuje, ali ga može... tražiti provjeru zašto ne bi tražio? Po kojem članku? Pa nije bitan članak, dakle, ako vi nekog imenujete, dakle, onda ga morate provjeriti. Mislim, zašto onda postoji opće sigurnosti i sustav u Hrvatskoj? Čemu onda to služi? Ali na koji način može prebiti... Pa, gledajte, ali ne možete izabrati jednu od najodgovornijih osoba u RH. Dakle, nećemo se sad vaditi na članke zakona. Ne govorim to vama. Nećemo se držati zakona. Držat ćemo se zakona. Dakle, vi možete... Ne, to nisam rekao. Nemojmo, dakle, iz pozicije državnog odvjetnika staviti da to je bezvezna funkcija u Hrvatskoj. Dakle, zbog čega? Imate odluku Ustavnog suda koja je srušila zahtjev da se za neke funkcije u pravosuđu kao neovisne vlasti traže ustavna provjera. Dobro, ali vi, ako upravljate nekim sustavom, ponavljam, dakle, imate pravo tražiti provjeru. Imate pravo tražiti provjeru. Zašto? Zašto ne bi tražili provjeru? Znači, možemo govoriti da ne postoji u članku, ali to je nebitno. Dakle, vi možete tražiti provjeru. I dobro je da tražite provjeru. Treba li onda konkretno urediti? Pa treba, to sam jučer pričao. Dakle, da postoji 10 zakona, dakle, koje reguliraju izbor različitih tijela i koje reguliraju rad sigurnosno-obavještajnog aparata u Hrvatskoj, koje su jednostavno nedorečene. I pogledam što sam jučer rekao. Dakle, vi sad možete, ako ste saborski zastupnik, i ako prođete formalno, pazite kako gledam, formalno certificiranje, znači, gdje vam službenik Sabora kaže na majke mi, ono, potpiši na majke mi, ti možeš čitati izvješća klasificirana od SOA-e, ono, na majke mi. Je li to vama normalno? Meni, Boga mi, nije. Je li prekršio predsjednik Ustav i zakon kako ga odlučio iz Banskih dvora zato što je otkrio detalje iz nekog operativnog izvješća? Nisam to baš primijetio da je taj način kršenja Ustava i zakona. Dakle, predsjednik Republike Hrvatske, ko god bio,
Dakle, ima samo jedno oružje, to je jezik. On nema drugih oružja. I mora jezik koristiti. Vrlo jednostavno. Hvala. Još imamo druge teme. Koje? Izbori. Jučer je gospodin Anušić na RTL-u rekao da je zapravo mu se čini da je svibanj taj mjesec parlamentarnih izbora. Kako se to vama čini, s obzirom, kažem, i na ovu situaciju oko Turudića, dakle, bili oporbi taj svibanj odgovara? SDP odgovara izbori bilo kad. Mi smo za izbore odmah. Ne čini li se nakon što je na neki način HDZ dao oporbi volej s izborom Turudića, da ste se već sada oko mogućeg zajedničkog nastupa na izborima podijelili? Šta smo? Dakle, da opet nećete zajedno izaći na izbore, dakle možemo česolirati, vi idete u nekoj koaliciji, bit će 2-3 oporbena bloka. Dakle, SDP donio odluku koja je jasno iskomunicirana prije par mjeseci, da SDP izlazi na izbore samostalno s jakim pojedincima u pojedinim izbornim jedinicama. Dakle, naša odluka se nije promijenila. A ovo druge kolege morate pitati iz Možemo. Oni su donijeli odluku da oni ne žele ići s nikim na izbore. Dakle, oni nisu donijeli odluku da neće ići s HDZ-om, s SDP-om, s HNS-om. Oni su donijeli odluku da idu sami na izbore. Znači, to je pitanje za njih, ne za nas. SDP uvijek okuplja. Hvala. Hvala. Ja sam puno zbuna još šteten kad. Je li ljevica pogriješila što nije... Ko? Je li ljevica koja organizira okrugljeni prosvjed pogriješila što nije zvala desnicu? Pa vidimo da se neće, mislim, nisu ni poznani, ali neće doći na taj prosvjed, neće ga podržati, a HDZ cijelo vrijeme se slatko smije jer to je do prilog i opet pričaju o razjedinjenoj oporbi. Pa ja nemam problem sa pozivanjem drugih političkih stranaka kojima je cilj maknuti HDZ s vlasti. Ali niste ih pozvali na sastanak? Ja kažem, ja nemam problem s tim. Ali vaša stranka ima? Ja, nema ni moja stranka problem s tim. Pa zašto onda niste bili pozvani na sastanak? Ja vam kažem da moja stranka s tim problem nema. Ali jel možete nam reći, recimo, odaziv na ovaj prosvjed 17. Što biste smatrali neuspjehom? Ne znam, kad dođe... Pa ne, to ćemo zajedno procijeniti kad dođe do skupa što je uspjeh, što je neuspjeh. Što je uspjeh za mene? Da. Za mene je bio uspjeh, recimo, da postoji volja u hrvatskom parlamentu da raspustimo Sabor što prije. To je jedin za mene uspjeh. Ovo je drugo sve bez veze. Što bi bio uspjeh? Više od 500 ljudi, više od 1000? Licitiramo. Strahujete li odložiti odazivom? Ja ne strahujem od ničeg u životu. Možete odglasite žene jedino, ako je ljuta, inače ne. Hvala.